Imao je pogodak u Maksimiru i to je ono što se i očekivalo nakon uvodnih minuta. Vidjet ćete sada, ovdje je bio prekršaj zaleđa, nema u trenutku predaje i Sivojnić zabija svoj 9. pogodak ove sezone. Pogodak za vodstvo Dinama 1-0. Mara, dobra odluka suca, nisam spomenuo, ispričavam se u onom prvom javljanju, da utakmicu danas vodi Draženko Kovačić iz Križevaca, njegovi pomoćnici Zdenko Mergeduš iz Nove Gradiške i Saša Fegeš iz Nedelišća. Rijetko se viđa takav osjećaj da se pusti prednost. Vraćamo se u Maksimir, ovdje je 2-0, Ivica Vrdoljak zabio je taj drugi pogodak za Dinamo, ali vidjet ćete, vrlo, vrlo lijepa akcija. Mandžukić se izvukao tamo na stranu, vidio Vrdoljaka koji je utrčavao u prazan prostor ovdje između srednjih branića. Fina lopta u sredinu, ostao je na crti Blažević i nije mogao napraviti ništa. Dinamo je do 35. minute, rekao bih, bacio na koljena Šibenik, dovoljnim za mirno privođenje utakmice kraju. Evo još jedan pokušaj Sivojnića i Mandžukić zabija. Taman što smo zaustili da je tempo pao, sada Badelje, Sivojnić i Mandžukić donose i treći pogodak za Dinamo. Izlazi iz krize, ali bi pohvalio Šibenik. Pohvalio bi Šibenik koji je igrao izvanredno. Drugo polovreme čak puno bolje nego prvo polovreme. Kruno je napravio dvije izmjene, evo sad radi i treću. Ja mislim da će u igru ući Tadić. Napravio dvije izmjene u veznoj liniji, znači ušli su i Morales i Badelj, tako da hoće osnažiti tu malo veznu liniju, jer Šibenik je došao do lopte, došao do jednog posjeda lopte koji je bio puno veći nego u prvom poluvremenu.